Nakon što je prošle godine obilježeno 25 godina samostalnosti općine Kostrena i 2019. godina nastavila se u svečarskom tonu. Osnutkom općine osnovane su i različite ustanove i povezana društva koja su obilježila svoje velike okrugle obljetnice. Vrtić, odred izviđača Sjever-Jug, dobrovoljno vatrogasno društvo Kostrena, komunalno društvo Kostrena i knjižnica u Kostreni proslavili su 20 godina djelovanja. Jedna od obljetnica posebno se ističe. Bratovština Svetog Nikole proslavila je čak 150. rođendan. Bratovština Svetoga Nikole Vakostrene Sveta Barbara. Najstarija udruga Vakostrene osnovana je 1869. i današnje vrijeme je 2019. znači 150 let. I naš član kapetan Igor Stipanović i napisao knjigu, evo tu je povijest Bratovštine Svetoga Nikole. Osnovana je kao humanitarna organizacija za pomoć onemiljki su ostali bez svoga hranitelja. Svakoga leta na Mikulnu, na dan Svetoga Nikole, su hodili članovi te udruge, 3-4 od njih, okolo po kućah i to se zvalo sajanje. Sajanje je značilo prikupljanje svega i svačega što bi moglo biti potrebno siromašnim infamiljama. Ma današnje vrijeme, na svu sreću, brodi su moderni i ne dolazimo više u tu situaciju da se ljudi ne vraćaju sa svojih putovanja, a mi i dalje očuvamo staru i novu tradiciju i mislim da će se to nastaviti i sljedeće generacije. Pod sloganom 20 godina uz vas, komunalno društvo i njegovi djelatnici na svjetski dan čišćenja rezali su svoju slavljeničku tortu. Prije 20 godina kada je Kostrena započeo je sa svojim radom. Na datum simbolično koje je desetljeća kasnije se obilježava u cijelom svijetu kao važan ekološki datum, svjetski dan čišćenja. Nakon 20 godina prerasli smo u firmu sa 36 zaposlenika i sa puno širim dijapazonom djelatnosti. Iza svake uređene zelene površine u Kostreni, iza svake ulice i plaže, stoji rad djelatnika komunalnog društva Kostrena. S nama su i u najtežim trenucima. Oni su ti koji stvaraju onaj prvi dojam o Kostreni. Znači, 36 ljudi su dio vaše svakodnevnice. Nadamo se da će naši djelatnici i u budućem razdoblju učiniti život u Kostreni i svakodnevnicu u Kostreni ugodnijom, ljepšom, uređenijom, a isto tako i za sve posjetitelje Kostreni. Dječji vrtić Zlatna ribica prošle godine obilježio 20 godina osnivanja ustanove, a ove godine prisjetili smo se da je ustanova dobila ime Zlatna ribica i uselila u današnje prostore. Prije 20 godina naša ustanova preselila se na novu adresu Župnica 1A i dobili smo novo ime Zlatna ribica. U ovih 20 godina postojanja narasli smo na 9 odgojno-obrazovnih skupina, 172 djece i 31 stalno zaposleni djelatnik. U suradnji s općinom i njihovu podršku postali smo velika, moderna i lijepa Zlatna ribica koja može biti primjer svima ostalima. Li
Lijepu okruglu obljetnicu proslavila je i Narodna knjižnica Kostrena. Knjižnica ove godine slavi lijepi jubilej, 20 godina djelovanja kao samostalna ustanova. Možemo se pohvaliti bogatim knjižničnim fondom od oko 30.000 naslova, gdje svaki korisnik sigurno može pronaći nešto za sebe. Rekla bih da je naša knjižnica dnevni boravak zajednice, mjesto ugode, kulture, informacije, ali i razonode. Zahvaljujući novim događanjima i turističkoj infrastrukturi, Kostrena je sve zanimljivija kao destinacija za sport, rekreaciju i turizam. Nalazimo se na prostoru koji uz Narodnu čitaonicu postaje sve veće društveno središte Kostrene. Općina Kostrena ulaže sve značajnija sredstva u kulturu i sport, a da ta ulaganja itekako imaju smisla, dokaz je sve brojnija posjećenost manifestacijama. Ove godine naša manifestacija Jesen u Kostreni postala punoljetna. Možemo se pohvaliti da je, osim što je jedna od najdugovječnijih manifestacija u našem kraju, također i jedna od najposjećenijih i najpopularnijih. Vjerujemo i nadamo se da će buduće generacije, oni koji dođu iza nas, jednako uspješno nastaviti s tom manifestacijom. Na mjesto lutrije dobit ćemo novu noć. Kostrena je imala odličnu i vrlo uspješnu turističku godinu koju su obilježila kvalitetna događanja i ulaganja u nove sadržaje i uređenje mjesta. Sve su to prepoznali i naši gosti koji nam se vrlo rado vraćaju i sve duže ostaju. Samim time možemo zaključiti da Kostrena prerasta u vrlo kvalitetnu turističku destinaciju i cjelogodišnje odredište. U godini velikih obljetnica Općinski list prvi put ima glavnu urednicu. A Narodna čitaonica novi prostor druženja, dnevni boravak, ili kako bi to ova Kostrena rekli, primaću sobu. Kostrena je oduvijek bila vezana uz more, a ne tako davno, gotovo svaka kostrenska kuća dala je barem jednog člana obitelji koji je zarađivao kruh sa 7 kora. Tu našu pomoračku baštinu i tradiciju pokušat ćemo predstaviti putem programskog pravca 27 susjedstava Europske prijestolnice kulture Rijeka 2020. To ćemo učiniti putem dnevnog boravka, prostora manjih druženja i susreta, prostora prenošenja sjećanja. Rade nas da se veliki broj udruga i ustanova s našeg područja uključuje ovaj projekt koji će tu pomoračku baštinu predstaviti na sebi svojstven način. Vrlo sam ponosna i počašćena funkcijom glavne urednice lista Naša Kostrena i nadam se da ću sa svojim suradnicima, novinarima dostojno nastaviti putove koje je ukorijenio moj dragi prethodnik gospodin Boris Perović. Nadam se da će list Naša Kostrena ostati kronika jednog vremena za sve nas mještane, ali i za sve one koji Kostrenu imaju u srcu, kao i za buduće generacije koji će krojiti puteve našega mjesta. Godinu na izmaku obilježile su brojna događanja i projekti koje smo realizirali ili priveli završetku, poput izgradnje reciklažnog dvorišta ili ceste u Pavekima. Privodimo kraju radove na izgradnji reciklažnog dvorišta u Urinju, za koje su nam odobrena bespovratna sredstva iz Europske unije. Izgradnjom reciklažnog dvorišta ovdje u Urinju stvorit će se pretpostavke za učinkovito gospodarenje otpadom na području općine Kostrena. Pored velikih investicija, u protekloj godini realizirali smo i čitav niz manjih komunalnih investicija kojima smo mijenjali vizuru našeg mjesta i podizali kvalitetu života naših mještana.
poput uređenja plaža, održavanja zelenih površina, izgradnje javne rasvjete na mjestima gdje je nije bilo. A 2019. godinu pamtit ćemo kao jednu od uspješnijih godina u kojoj smo uspjeli privući više od 8 milijuna kuna bespovratnih sredstava za različite projekte. Od energetske obnove dječjeg vrtića do izgradnje dječjeg igrališta i komunalne infrastrukture. Početkom turističke sezone otvoreno je novo parkiralište iznad Uvale Svežanj, koja će u sklopu programskog pravca EPK dobiti nove urbane sadržaje. Predan rad općinskih službi vidljiv je kroz uspješno sudjelovanje na natječajima za sufinanciranje projekata bespovratnim europskim sredstvima, kroz ulaganje u razvoj poduzetništva, ali i kroz brojne nagrade i priznanja. Pamtit ćemo je kao godinu vrijednih priznanja. Potvrdili smo status općine sa povoljnim poslovnim okruženjem i transparentnom javnom upravom, te dobili međunarodnu nagradu Global Local. Poslovni uspjeh je naziv za ciklus besplatnih predavanja koje je općina Kostrena u suradnji sa našim centrom organizirala ove godine za kostrenske poduzetnike. Cilj je bio kroz stručna znanja pomoći im u njihovom daljnjem razvoju i uspješnom poslovanju. Mi već niz godina na ovom području nudimo poslovne savjetovanje i poslovne edukacije i koliko znamo, općina Kostrena je jedna od rijetkih sa ovako sveobuhvatni program podrške poduzetnicima. Vidimo se sljedeće godine sa novim ciklusom radionica. U narednoj godini realizirat ćemo i nekoliko vrlo značajnih projekata poput izgradnje i rekonstrukcije pomoćnog igrališta na stadionu u Župnici, proširenja groblja u Svetoj Luciji i izgradnje društveno-vatrogasnog doma u Pavećima. Proširenje ceste prema Žurkovu, najvrijednijem prostoru u Kostreni, planirano je desetljećima. Ali nije se riješilo zbog kompleksnosti imovinsko-pravnih odnosa koje je evo sada naš tim na čelu sa načelnikom uspješno riješio. Predstoji nam završetak tog procesa, ishodovanje potrebnih dozvola, a evo krajem sezone očekujemo i početak gradnje. Time su zapravo ostvarene pretpostavke za realizaciju ostalih projekata na ovom prostoru. Nakon Šodića završen je i kružni tok u Šojićima, kojim predstoji hortikulturno uređenje, a dotada poslužuje kao prekrasna plesna pozornica. U sklopu projekta Europska prijestavnica kulture, Kostrena će biti domaćin konferenciji o državnoj imovini. Za tu konferenciju vjerujemo da će otkrinuti vrata našem puno značajnijem projektu, našoj namjeri da nam država ustupi prostor nekadašnjeg kluba Croatia Line kako bi isti mogli staviti u javnu funkciju. Ono što doista ispunjava radošću i ponosom osobna su postignuća naših mještana. Hvala svima koji su svojim radom i djelima pronijeli glas o Kostreni daleko izvan njezinih granica.